Što sam curi poklonio za rođendan? Prva stvar, preko interneta naručio sam joj ovaj jastuk s personaliziranom porukom, napravio sam joj mali birthday box sa mirisnim svjećama, losionom za tijelo i proteinskim čokoladicama za teretanu i kad sam bio u Mađarskoj kupio sam joj začin jer ona voli kuhat, napisao sam joj čestitku i sve to sam stavio u kutiju i zapakirao ukrasni papir. Cure, pišite u komentare koju ocjenu biste dale mom poklonu od 1 do 10.